Nisam za ovo znao, ali ovdje ja ne bi ulazio u to da li netko konkretno, da li je izvan zakona ili ne, nego smatram najteže je tu u stvari djetetu. Djeci je najteže, iako one to djeca još ne znaju, ali iz ovakvih sredina često puta budu veće ili manje tragedije. Meni je žao što je koristila moje ime, moje prezime, ali nikad nisam ni čuo za nju, za to ime nisam čuo. Međutim, to je mlada žena koja, ja ne znam koju u stvari ima profesiju. Pretpostavljam da bi mogla raditi svoj posao u svojoj profesiji, da li ovdje ili u nekoj drugoj zemlji, jer prema ovome što sam vidio, ona očito raspolaže sa većim znanjem, sa poznavanjem više stranih jezika, tako da uz takvu inteligenciju vjerojatno bi mogla i normalno živjeti. Pa ja pretpostavljam da je to ona upotrijebila jer je nekako bilo najlakše, ali nije joj bilo to potrebe, jer vidim, jedna inteligentna žena, obrazovana žena, mogla je na temelju toga stvarati svoju karijeru. Ne, nisam ljut. Šta mogu? To je njena odluka i mora sada snositi posljedice.